Ja sam Alisa Brkić, glumica, i moram reći da sam jako inspirisana i motivisana na tako mnogo različitih nivoa u ovoj predstavi. Kao prvo, sretna sam evo što je Bosanski kulturni centar, kako bih rekla, pokrenuo se i napravio svoju produkciju. S druge strane, sam zadovoljna ekipom jer nisam imala do sad priliku sarađivati u ovoj postavi s nekim ljudima. Na posljedku, vrlo sam inspirisana genijalnošću Nedžadovom i po prvi put još od akademije imam priliku raditi i pozabaviti se više pripovjedanjem kao formom, odnosno predstavom u kojoj je baza pripovjedanje i to genijalno pripovjedanje Nedžada Ibrišimovića. I evo, na kraju kao šlag na tortu, vrlo sam inspirisana redateljem Gradimirom Gojerom. S obzirom na to da je redatelj starog kova s puno iskustva, oduševljena sam svježinom koju je unio i načinom rada potpuno nekim modernim, neopterećenim. Tako da, evo, mogu slobodno reći u ime cijele glumačke ekipe da smo svi dosta motivisani i inspirisani. Baš se veselimo.